Glavni uzroci teških prometnih nesreća su alkohol, brzina, nekorištenje sigurnosnog pojasa i mobitel. Trećina poginulih u prometu u Hrvatskoj strada zbog nesreća u kojima su sudjelovali vozači pod utjecajem alkohola. Neke su analize pokazale kako već i 0,2 promila alkohola u krvi negativno utječe na vožnju i ponašanje vozača. Provedena su istraživanja prema kojem dozvoljenih 0,5 promila udvostručuje, 0,8 učetverostručuje rizik od prometne nesreće, a rizik je čak 10 puta veći ako vozač ima 1,2 promila alkohola u krvi. Ako muškarac od 80 kg popije 2 piva ili 2 gemišta, imat će oko 0,7 promila alkohola u krvi. Isti učinak imat će i 2 čaše žestokog alkoholnog pića, a već dupla doza istih pića povećat će to na vrlo opasnih 1,4 promila. Istraživanje provedeno u Hrvatskoj pokazalo je kako vozači pod utjecajem alkohola imaju značajno slabiju vidnu percepciju i pažnju, što utječe na uočavanje važnih objekata i detalja u okolini i prometu. Utvrđeno je kako alkoholizirani vozači imaju smanjene psihomotorne sposobnosti i produljeno vrijeme reakcije. Pod utjecajem alkohola vozaču se povećava lažno samopouzdanje, smanjuje koncentracija i osjećaj odgovornosti, što dovodi do precjenjivanja vlastitih vozačkih sposobnosti. Istodobno, vozaču treba dulje vrijeme za procjenu situacije u prometu, prepoznavanje opasnosti te brzo i točno reagiranje. Sve to jasno pokazuje kako već i male količine alkohola zbog utjecaja na vozačeve sposobnosti bitno utječu na sigurnost u prometu. Mnogi vozači, nažalost, nakon što prestanu piti ne čekaju potpuno triježnjenje i pripiti sjedaju za upravljač vozila. Alkohol se sporo razgrađuje u organizmu, prosječno 0,1 do 0,15 promila alkohola po satu, što znači da za 1 promil alkohola u krvi treba 10 do 15 sati za triježnjenje. Nakon težeg pijanstva treba proći najmanje 24 sata prije nego se alkohol najvećim dijelom izluči iz organizma. Vrlo važno je znati da nema načina za brzo ili čudotvorno triježnjenje. To su opasne zablude i mitovi. Ne postoje lijekovi, napici ili hrana kojima se može ubrzati proces triježnjenja. Zapamtite, ne sjedajte za upravljač automobila najmanje 24 sata nakon ispijanja veće količine alkoholnih pića. Ne treba zanemariti ni kazne za vožnju pod utjecajem alkohola, osim za instruktore, profesionalne i mlade vozače. Dozvoljena količina alkohola u krvi za vozača u Hrvatskoj je 0,5 promila. Iznad toga, kazne su drastične. Primjerice, novčanom kaznom u iznosu od 10 do 20 tisuća kuna ili kaznom zatvora u trajanju do 60 dana. Kaznit će se za prekršaj vozač ako u krvi ima alkohola iznad 1,5 promila. Uz to, uslijedit će i oduzimanje vozačke dozvole na više mjeseci, te kazneni bodovi. Sve navedeno ukazuje da je vožnja u alkoholiziranom stanju ozbiljan rizik za život svih sudionika u prometu. Zato, ako pijete, ne vozite.